Prema shvaćanju mnogih ljudi, konj je životinja koja služi samo za vuču zaprežnih kola sa sjenom, te za utrke ili jahanje. Ali to ni izbliza nije tako. Oni vuku višetonske terete, barže i brodove, zamjenjuju moćne strojeve. Općenito vučenje tereta je njihova genetska značajka. U ovoj fascinantnoj i uzbudljivoj epizodi pokazat ću vam i reći za što su sposobni najjači konji na svijetu. Godine 1924. na jednoj britanskoj izložbi procijenili su da je par konja povukao opterećenje od 45 tona, iako se točna brojka nije mogla utvrditi jer je njihova vučna sila premašila maksimalnu vrijednost na dinamometru. Mnogi se stručnjaci za konje slažu da je Brabant nesumnjivo najmoćnija pasmina konja na svijetu i to je teško osporiti. Brabant, također poznati kao belgijski teški konj, stvarno je jak i to zahvaljujući svojoj veličini. Rastu do nekakvih 170 cm i teže od oko 900 kg. Među njima ima i dosta rekordera u pogledu veličine, kao što je primjerice konj po imenu Big Jake, koji je umro prije nešto više od godinu dana. Sa svojim rastom od 210 cm smatran je više od 10 godina najvećim konjem na svijetu. Brabanti su prave planine mišića i vrlo su korisni u poljoprivredi. Na primjer, belgijski pastuh koji se zvao Brooklyn Supreme težio je 1450 kg i bio je visok 198 cm. Samo jedan takav konj može cijeli dan nositi teške trupce ili bilo koji drugi za čovjeka preveliki teret, a nekoliko Brabanata može zamijeniti cijeli traktor. Tako da se ti konji doslovno mogu smatrati strojevima. Također ovi belgijski divovi mogu lako prevoziti ljude i vući ekstremne terete. Recimo, jednom na nacionalnoj zapadnoj izložbi u Denveru, dva su Brabanta uspjela pomaknuti 7700 kg za 218 cm. Belgijanci ovu pasminu smatraju nacionalnim blagom i predmetom ponosa i do danas ih koriste kao radne životinje, ali sve više i više kao konje za show predstave i jahanje. Predstavnici pasmine Shire su još jedni teretni konji, samo engleski. Dok se Brabanti smatraju najmoćnijim konjima na planetu, oni su pak najveći. Ovi divovi sposobni su za nevjerojatne stvari. Na primjer, u ovim kadrovima su ova dva konja uspjela povući teret teži od 8000 kg, a ni to po svemu sudeći nije njihova krajnja granica. Ali to ne treba čuditi, jer su konji ove pasmine ranije često korišteni za vuču barži, brodova i čamaca. Naziv im potječe od engleske riječi shire, što znači grofovija, odnosno županija. Među njima ima i pravih divova, u čije postojanje mnogi čak i ne vjeruju. Tako je jedan od njih po imenu Samson priznat kao najveći konj u cijeloj povijesti. Živio je u 19. stoljeću, bio je visok 219 cm, a težak nešto više od 1520 kg. U to vrijeme Guinnessova knjiga rekorda još nije postojala, pa taj rekord nije dokumentiran. Shire po imenu Goliat, visok 193 cm, upisan je u Guinnessove knjizi rekorda kao najviši konj. Također, konji pasmine Shire su u stanju nositi se s gotovo svim teškim zadacima u poljoprivredi i samo se Brabanti mogu s njima natjecati u snazi. Ali postoje i drugi konji koji nisu nimalo lošiji od ovih engleskih i belgijskih divova. Među raznolikim pasminama konja nalaze se i takvi nevjerojatni primjerci koji su sposobni za puno teže zadatke.